Ono što smo već dugo vremena i primijetili i neprekidno radimo, to su nekakve tri vrste košarice. Trosadržaj, doista. Jedino ona najskuplja košarica je potpuno u duhu blagdana u kraju gdje se zapravo obilježavaju. Često puta ljudi zapravo kažu, a na koji način ste vi uopće formirali tu košaricu kad je riječ o blagdanu? Skupili smo recepturu od baka, djedova, od roditelja širom Hrvatske. Što se blaguje u jednom, drugom ili trećem dijelu Hrvatske za blagdane i na kraju smo napravili nekakve prosjeke uspoređujući po prilici iste kategorije mesa, kolača ili slično, ali u skladu sa tradicijom. Negdje je to primjerice jedna vrsta ribe, drugdje je neka druga ako je riječ o velikom petku. Ako je riječ isto tako o nedjelji, negdje će možda biti janjetina, drugi će biti teletina, neka druga kvaliteta mesa. Negdje će to biti kuhana šunka, drugi će biti neka druga vrsta jednako tako vrijedno kvalitetnog ili, nažalost, manje vrijednoga mesa. I u tome te tri košarice praktički znače. Jedino ona najskuplja i jedina u duhu tradicije. Ona srednja već radi nekakve uslupke i ona najsiromašnija je doista onaj nekakav ostatak. Ono što će ljudi učiniti da barem donekle razlikuju te dane blagdana od svih onih drugih dana u godini. Ove godine, vrlo jasno i precizno, ona najbogatija košarica iznosi 395 eura 55 centi. Lani je iznosila 327 eura i 80 centi i ona je skuplja za 21% u odnosu na prošlogodišnju košaricu. Srednja košarica 237 eura 47 centi, lani 203 eura 71 cent i ona je skuplja za 17% od prošlogodišnje. Ona najskromnija, najsiromašnija, koja je prepuna ustupaka, koja je doista ono da tek nekako obilježimo te dane, iznosi ove godine 116 eura i 60 centi, lani je bila 100 eura i 25 centi i ta najsiromašnija je poskupila za 16,31%. Koliko god je moguće tradicije i to je nešto što želimo i u ovom trenutku napomenuti. Zagađenom javnom prostoru kojemu se ide na vrlo niske strasti, ipak Uskrs je taj koji ostaje, koji dolazi i slijedom toga i nekoliko podataka. Već je pomalo u zadnjih nekoliko godina doista i dosadilo govoriti o tome da ove godine nikad skuplja košarica. Tako smo rekli i za Božić prošle godine, pa za Uskrs prošle godine i tako redom. I opet, nažalost, moram ponoviti isto. Ove godine za Uskrs nikad skuplja uskrsna košarica. I koliko god nas uvjeravaju da je inflacija usporila, da sve skupa smiruje se, da stagnira, činjenica je da i dalje te cijene rastu. I ono što je zapravo jedino evidentno, rastu na već povećane cijene od prošle godine, a one prošle su već bile povećane u odnosu na godinu ranije. I tako da ono što možemo vrlo jasno primijetiti, to je da inflacija usporava, ali ne pada. Cijene su izuzetno visoke, posebno kad je riječ o hrani. Ono što moramo neprekidno naglašavati u Hrvatskoj, za razliku od mnogih drugih zemalja, cijene hrane i dalje rastu. U Europi, u velikom dijelu zemalja je došlo do smirivanja pa i pada cijena hrane. Za razliku od Europe, u Hrvatskoj te cijene i dalje neprekidno rastu i to rastu brže od inflacije, više od inflacije i na taj način dodatno doprinose i visokoj inflaciji. Zadnji podatak govori da je inflacija u Hrvatskoj bila 4,1%, ali su cijene hrane rasle za 5,7%. I to na koju cijenu? Na prošlogodišnju cijenu. Možemo slobodno reći da su cijene hrane u Hrvatskoj u zadnjih nekoliko godina rasle negdje između 30 i 40%. I kad nas onda uvjeravaju da su i plaće rasle, da su mirovine rasle, jesu, točno. Međutim, nema svatko od nas istu inflaciju. Ne djeluje na sve nas isto inflacija. Svako kućanstvo u Hrvatskoj ima svoju inflaciju koja doista ovisi o tome koliko se može priuštiti potrošiti. Bogatija kućanstva puno više troše, siromašnija naravno puno manje.
bogatija disperzirano troši, kupuju različita dobra, plaćaju različite usluge, međutim što smo siromašniji, to nam je potrošnja koncentriranija. Na što se pretežito troši? Pretežito se troši na hranu i troši se na stanovanje, na energiju. U Hrvatskoj negdje prosječan udio te energije u mjesečnoj potrošnji kućanstva se kreće između 15 do 17%. Hrane negdje oko 26%. Međutim, što se više spuštamo u tim prihodima u kućanstvu, bilo da je riječ o mirovini, bilo da je riječ o nižim plaćama, bilo da je riječ o nekim nakladama, to su zapravo ti udjeli veći. Pa tako onda i udio energije raste na preko 25-30%, ali trošak hrane preko 40, preko 50 i daleko više od 50%.